Lijep pozdrav, dragi pratitelji Infovodica, i dobrodošli u emisiju Županijski bagatin. Moj današnji gost je predsjednik Šibenske organizacije Hrvatske demokratske zajednice, gospodin Paško Rakić. Gospodine Paško, dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, hvala na pozivu, pozdrav vama i gledateljima i slušateljima Infovodica. Idemo odmah na prvo pitanje. SDP je na svojim stranicama napisao da je plaža Banj, znači šibenska plaža Banj, doslovce neželjeno dijete šibenske gradske vlasti. Kako to komentirate i što činite po pitanju uređenja same te plaže? Pa ne bi se složio s tom konstatacijom, s obzirom da to nije točna informacija. Kao dugogodišnji zaposlenik gradske uprave, a u jednom mandatu i zamjenik gradonačelnika, mogu i osobno posvjedočiti da se grad Šibenik itekako brine za gradsku plažu Banj, za svu infrastrukturu koja se nalazi, i onu ugostiteljsku i onu sportsku i društvenu, kao i za sve ostale plaže na administrativnom području grada Šibenika. Nijedan projekt ne želim dijeliti na nečije, to jest u ovom slučaju stranačke ili političke, s obzirom da su to sve projekti grada Šibenika i njegovih građana, jer su se svi izgradili, među ostalim i izdavanja, poreznih davanja stanovnika grada Šibenika. Isto tako treba napomenuti da ni gradske plaže Banji ne bi bilo da nije bilo nekih drugih aktivnosti prethodnih vlasti, pa napomenut ću recimo mandat gradonačelnice gospođe Nede Klarić, koja je napravila jedan dio aglomeracije i formirana je onda i nova šetnica ispod Veslačkog kluba, koja je omogućila onda otvaranje onog prostora samom centru grada, praktički fizičko spajanje onog dijela prostora ispod bivše tvornice elektronike Roda i Ferolegura i bivšeg DVD-a, gdje se fizički spojilo sa gradom Šibenikom. Naravno, plaža Banj je jedan odličan projekt koji se s vremenom naravno dokazao. Otvorio je niz novih mogućnosti i perspektiva. Puno naših sugrađana i u starom dijelu grada, kao i gradskim četvrtima u Crnici ili Meterizama, preko svojih iznajmljivanja koriste tu plažu. Tako da mogu slobodno reći da se grad Šibenik itekako brine za gradsku plažu Banj, kao i za sve ostale gradske plaže. Dobro, koje su sad plaže na redoslijedu za uređenje, naravno? Pa evo, to je jedna tema recimo za našu komunalnu službu, pošto nisam tu zaposlen, pa ne znam sad točno odgovoriti, ali evo, možemo i se pohvaliti sa uređenjem gradske plaže na Brodarici, popularno rezalištu, koja je stavljena u funkciju, koja je u jednom vrhunskom stanju, koja ima sve svoje sadržaje koje zadovoljavaju ne samo naše sugrađane, nego i goste, koja je učinila puno na promociji Šibenika, ali učinila je puno za sve iznajmljivače na području Brodarice, ali i Ražina, gradski četvrti i Ražine Donje, tako da je to jedna velika stvar. Nadam se sada uređenje aglomeracije na području Brodarice, da je praktički cijela Brodarica jedan plažni pojas. Isto tako u dogovoru sa svim gradskim četvrtima koje su na moru, uređujemo i njihove lokalne plaže i od Zatona, Rasline, pa sve preko Jadrije do Zablaća i Brodarice, Grebaštice, Žaborića i tako dalje. Dobro, da se osvrnemo i na ove javne radove, ja bih rekla, kroz cijelu županiju, pa i kroz grad Šibenik. Zašto se radovi stalno izvode u području svibnja, od svibnja naravno tamo do kolovoza svake godine? Radovi se događaju tijekom cijele godine, ali naravno da najviše dolazi do izražaja trenutak sada kad su već gužve, kad je počela turistička sezona, i onda to najviše dolazi do izražaja. Trenutno na području Šibenika možda najveći problem u prometnom smislu nam stvara izgradnja ulaza u modernizacija ulaza u mjesto Žaborić, i to naravno poprilično utječe na prometnu povezanost tog područja sa središnjom županije, sa Šibenikom. To nažalost nije toliko u našoj ingerenciji, s obzirom da radove izvode Hrvatske ceste. Nakon dugogodišnjeg lobiranja napokon smo ostvarili ta sredstva i u dogovoru sa Hrvatskim cestama krenuli u tu investiciju. Evo, žao mi je što je sada vidljivo i preko društvenih mreža da su ljudi dosta nezadovoljni, ali nadam se stvarno da će vrlo brzo to doći do kraja i da će i Žaborić, ali i svi ljudi koji prolaze magistralom kroz Žaborić biti sretni i zadovoljni, jer ćemo imati jedan kvalitetan cestovni ulaz u Žaborić, ali samim time i sigurniji. Zato molimo naravno za strpljenje. Naravno, molimo za strpljenje i nije lako, ali jednostavno svi smo bili svjedoci i kad se radila petlja u Rokićima, i kad se rada petlja na Meterizama, i sve što se radilo kroz grad i aglomeracija i ulica Kralja Zvonimira, nažalost mora doći do nekakvih zastoja, ali kad se vidi da se radi, da se nekako odmiče, da ide svom kraju, nekako ljudi su strpljivi, imaju više razumijevanja i nadamo se da će vrlo brzo to uspješno doći kraju. Da, evo, javili su mi se neki stanovnici Zatona koji očekuju nekakve projekte upravo na svom području, i to ne samo stanovnici Zatona, nego i Vrpolja, Rasline i tako dalje. Što grad Šibenik čini upravo po pitanju projekata na tim područjima?
Grad Šibenik ima redovitu komunikaciju sa svim predsjednicima gradskih četvrti mjesnih odbora, ali naši sugrađani moraju znati da na administrativnom području grada Šibenika egzistira 45 gradskih četvrti mjesnih odbora, da smo prostorno jedan od najvećih gradova na području Republike Hrvatske, višestruko veći i od Splita i od Zadra, i da nam to stvara poprilične probleme i da smo jednostavno u situaciji da je nemoguće zadovoljiti sve one potrebe. Imamo razumijevanje, u kontaktu smo, osluškujemo i svake godine iz proračuna osiguravamo određena sredstva gdje u svaki kutak našeg područja, našeg grada Šibenika dođemo sa nekakvom investicijom, bila ona manja ili veća. Naravno da su potrebe puno veće i naravno da razumijemo potrebe naših građana, njihove želje, ali držimo nekakav balans između financijskih mogućnosti, tehničkih mogućnosti i stvarnih potreba naših ljudi na terenu. Što možemo očekivati, odnosno što stanovnici tih mjesta mogu očekivati u narednom periodu, koje mjesto, odnosno koje naselje je sljedeće za nekakav projekt? Pa evo, u ovom trenutku, po informacijama iz Ureda za komunalne poslove, na 15 mjesnih odbora se vrše nekakve aktivnosti. Sada je najveći naglasak na ove priobalna mjesta i mjesne odbore, naravno, s obzirom na dolazak i početak i već aktivnosti u turističkoj sezoni. Uređuju se sada plaže i obale, sanira se pomorsko dobro, niz tih nekih tehničkih intervencija imamo u plaže i obale i u komunalnu infrastrukturu, a onda ćemo tijekom ljeta se povući malo u zaleđe, s obzirom da će doći na snagu zabrana radova uslijed turističke sezone. Kao što sam rekao, znači redovito smo u kontaktu sa svim našim predsjednicima mjesnih odbora i gradskih četvrti. Velika većina njih je svakodnevno u gradskoj upravi i trudimo se stvarno svima izaći u susret i napraviti. Ne dijelimo ni po kojoj osnovi mjesne odbore i gradske četvrti, nego jednostavno samo tamo gdje je mogućnost da idemo prije, a nakon toga kad se steknu uvjeti idemo i na druge pozicije. U redu, što je sa otvaranjem poljskih puteva upravo kroz naša naselja grada Šibenika, odnosno gradske četvrti i mjesne odbore, rekla bih? Svake godine imamo određenu stavku u proračunu koju je onda implementirano teren u dogovoru sa predsjednicima gradskih četvrti i mjesnih odbora, pa tamo procijenimo gdje je najveća potreba, jer to nisu klasični samo poljski putevi, to su i protupožarni putevi, ali to su i biciklističke staze i na takav način onda otvaramo nekakvu i turističku ponudu nekim mjestima koja možda do danas nisu bila turistički aktivna, ali siguran sam danas da na području grada Šibenika su sva mjesta turistički aktivna, bez obzira jesu li vezani direktni uz more ili u zaleđu, da su vezani uz Nacionalni park Krku, tako da jednostavno svi mjesni odbori, sve gradske četvrti mogu imati neku turističku perspektivu, pa i kroz izgradnju tih protupožarnih puteva koji se nazivaju i poljski, ali i biciklističke staze. U redu. Kakav je odnos grada Šibenika prema privatnim i vjerskim vrtićima? Tu imam nešto malo više iskustva s obzirom da se obnašao dužnost zamjenika gradonačelnika za društvene djelatnosti i mogu sa sigurnošću reći da nam je isti stav i prema vrtićima kojima je grad Šibenik osnivač, kao i prema vrtićima koji su osnivači privatne ili vjerske organizacije. Kontinuirano stvarno podižemo taj naš odnos što se tiče kvalitete svake godine na sve veću razinu. Prvenstveno znači kroz onaj dio sufinanciranja, jer nam je stalo da svako dijete ide u vrtić, ali da isto da svako dijete ima iste uvjete u predškolskim objektima. Mislim da smo stvarno zadnjih 5-6 godina taj odnos naš poprilično popravili, nadogradili, modernizirali i siguran sam da će u budućnosti to biti sve bolje i sve više. Naravno da u jednom trenutku smo imali financijski problema kad je za vrijeme korone, nije se radilo kako treba, priliv, punjenje proračuna nije bilo kako treba i onda smo to morali izbalansirati, ali se to sve skupa stabiliziralo i dalje mi investiramo naravno u predškolski odgoj. Evo sad mogu najaviti da nam je izgradnja dječjeg vrtića u Crnici pri kraju, Ljubica ili u Crnici, tako da vjerujem da će već na 1. rujna dječica krenuti i da će početi pedagoška godina i samim time da će biti otvaranje. Što se tiče europskih fondova upravo za privatne te vrtiće, imate li nešto možda u planu u bliže budućnosti? Što se tiče europskih fondova i projekata za privatne vrtiće, privatni vrtići su nositelji tih projekata i mi možemo biti partneri, ali mogu reći da su dječji vrtići kojima je grad Šibenik osnivač itekako uspješni u osiguranju tih sredstava preko europskih fondova, tako da su nam i Šibenska Maslina i Smilje kojima je grad Šibenik osnivač itekako uspješni u ostvarivanju tih sredstava, ali isto tako su i vrtići privatnih osnivača jako uspješni. Grad Šibenik je tu partner i stvarno evo, ovim putem svima iskreno čestitam na uspjehu, ali pozivam da u budućnosti se uvijek mogu osloniti na grad Šibenik kao svog partnera.
Dobro. Idemo se osvrnuti malo i na gradski parking. Koliko znamo, odnosno građani su nam javili da je cijena parkinga na Rivi za jedan sat 15 kuna. Je li to točno i zašto je to tako skupo? Dugogodišnja je nekakva tradicija u ljetnoj sezoni, ne samo u Šibeniku, nego vidimo ovdje i u Vodicama i svi priobalnim mjestima, da se cijena parkinga podiže na neku veću cijenu. Prvenstveno je cilj da se destimulira dolazak u staru gradsku jezgru centra grada, jer stanovnici stare gradske jezgre imaju povlaštene mjesečne karte i samim time pokušavamo i osigurati što više mjesta da mogu parkirati ispred praktički što bliže svom mjestu stanovanja. Isto tako, cijene van stare gradske jezgre nisu toliko visoke, ali mora napomenuti da u nekim drugim sredinama su one višestruko veće, tako da jednostavno nadamo se da ćemo organizacijom novog sustava javnog prijevoza i taj dio riješiti na način da će on biti jako povoljan, tako da ljudi neće morati dolaziti automobilom u centar grada, nego će moći parkirati negdje na periferi i za jako nekakve male novce praktički doći jednim sigurnim, udobnim i redovnim javnim prijevozom u centar grada. Dobro, da se ne osvrćemo više sad na projekte, vrlo interesantno sada da je gospodin, odnosno da ministarstvo gospodina Krešimira Šakića još nije potvrdilo za ravnatelja turističke zajednice Šibensko-kninske županije zbog nekakvih nepravilnosti u postupcima. Kako to komentirate i je li gospodin Krešimir Šakić za vas kao predsjednika gradske organizacije HDZ-a i bivšeg zamjenika gradonačelnika grada Šibenika adekvatna osoba za to radno mjesto? Sve ono što znam o toj temi znam iz medija i pročitao sam i ja da ministarstvo turizma nije odobrilo imenovanje gospodina Šakića na mjesto direktora turističke zajednice naše županije. Očito je da je bilo nekakvih nepravilnosti. Što se točno događalo, nadamo se da ćemo saznati. I to da ćemo saznati putem medija, jer očito, nažalost, što se tiče županije, nema dovoljno te transparentnosti na koju su se svi pozivali, nego evo saznajemo to sve skupa putem lokalnih naših medija, tako da se nadam da ćemo i to razjasniti do kraja putem naših medija. Nisam turistički djelatnik i nisam član vijeća turističke zajednice i ne mogu suditi da li gospodin Šakić može biti. S jedne strane, naravno, gospodin ima iskustvo kao ravnatelj nacionalnog parka i djelatnik nacionalnog parka i svojedobno je radio nešto privatno u turizmu, ali s druge strane bilo je tu niz također kvalitetnih kandidata, pa vjerujem stvarno da vijećnici turističke zajednice da će stvarno izabrati najboljeg, jer je jednostavno došlo vrijeme da ne strančarimo, nego da tražimo najbolje, jer jedino tako možemo ići naprijed i kao grad Šibenik i kao Šibensko-kninska županija. Slažem se, gospodine Paško, i završili smo, nažalost, emisiju Županijski bagatin. Ja vam zahvaljujem na razgovor. Hvala vama. Dragi pratitelji Info Vodica, bio to predsjednik Šibenske gradske organizacije gospodin Paško Rakić. Ja vas lijepo pozdravljam i pratite nam i dalje portal Info Vodice.